Ono što je započelo u Austriji davne 1893. godine kao jednostavna proizvodnja cementa i vapna, vremenom postaje jedan od najuspješnijih brendova građevinskih materijala u Europi. Ideja se rodila spontano na način da oba dva koncerna koja su bila prisutna u Austriji sa proizvodnjom građevinskih materijala su shvatili da postoji zajednička sinergija u proizvodnji građevinskih proizvoda koja tada još na tržištu Europe nije postojala. Godina je 1996. U Hrvatsku dolazi Baumit. Otvara se ured u Solinu s 2 zaposlenih. S već tada jasnom misijom ponuditi nove ideje i proizvode, neprestano vodeći računa o ljudima i zaštiti okoliša. Tvornica za proizvodnju suhih žbuka u Siraču puštena je u pogon krajem travnja 1999. godine sa projektiranim kapacitetom do 150.000 tona. 2003. se pokreće linija za proizvodnju pastoznih bojanih slojeva. Godinu kasnije, 2004. otvoreno je skladište u Solinu. 2004. godine instalirana je nova automatska linija za proizvodnju uređenih proizvoda sa maksimalnim kapacitetom do 40 tona na sat. Iste se godine u Zagrebu otvara novi ured i skladište na Jankomiru. Baumit posluje i razvija se slijedeći korporativnu viziju usmjerenu kako na ekonomske, tako i na ekološke ciljeve. Proizvode se inovativni, moderni, visoko kvalitetni proizvodi. Rezultat takvog pristupa vidi se 2008. kada se doseže vrhunac poslovanja. 2011. godine koncern Baumit s ponosom lansira Baumit Life, najširu paletu fasadnih boja u Europi, s izborom od čak 888 nijansi. 2013. godine Baumit u svoj portfelj uvrštava Kemu, a sestrinske tvrtke VP Kamen Sirač i Baumit građevinski materijali se ujedinjuju pod novim imenom Baumit Croatia. Baumit Croatia danas ima 58 uposlenika. Čvrsto je pozicioniran na hrvatskom tržištu i posluje sa svim značajnim tvrtkama u građevinskoj branši. Vizija Baumita bi se mogla okarakterizirati u jednoj rečenici, da želimo svim našim korisnicima i kupcima naših proizvoda osigurati i omogućiti ugodan, energetski efikasan i učinkovit i zdrav životni prostor. A ove 2016. godine Baumit slavi 20 godina prisustva u Lijepoj našoj. Biće ih još, jer naš odjel za istraživanje i dalje razvija ideje koje će i u budućnosti donositi najnaprednije proizvode za ugodan, energetski štedljiv i zdrav životni prostor. I zato Baumitov film uvijek završava velikim happy endom za sve. Slavlje prošlosti, ideje budućnosti. Baumit.